Zastupnika na inicijativu Kluba zastupnika Domovinskog pokreta danas je predložila interpelaciju u svezi vjetroparka Krš-Pađene. Naprosto visina iznosa koji će hrvatski porezni obveznici izgubiti nepodnošljiva je. Prema izračunu stručnjaka koje smo angažirali, hrvatski će potrošači u 14 godina isplatiti 2 milijarde i 200 milijuna kuna više nego što bi prema zakonom predviđenoj cijeni trebali platiti. Ponavljam, 2 milijarde i 200 milijuna kuna. Razlog zašto ćemo toliko više morati platiti leži u besramnom pogodovanju i korupciji u režiji HNS-a, SDP-a i HDZ-a. Ovdje odmah želim naglasiti da ova interpelacija nema veze s onim što nazivamo aferom Josipa Rimac. Ta afera je kikiriki u odnosu na ovu aferu zbog koje tražimo interpelaciju. Ali i da jest povezana s bilo kojim segmentom oko kojeg se vodi istraga ili postupak, Sabor uvijek ima pravo interpelacijom raspravljati o bilo kojem segmentu rada hrvatske Vlade. Ovdje je pak riječ o očiglednom nizu protuzakonitih radnji. Od samog prvotnog sklapanja ugovora s HROTE-om do dobivanja povlaštenog kredita Hrvatske banke za obnovu i razvoj. U nedavnom intervjuu strateg prošle kampanje HDZ-a ustvrdio je da su brzo zatvorili aferu vjetroelektrana. Svi znamo da se u civiliziranim i funkcionirajućim državama afere ne zatvaraju medijskim spinovima, nego se utvrđivanjem činjenica zatvaraju. Zbog toga pokrećemo ovu interpelaciju, jer Hrvatsku moramo spašavati iz korupcijske močvare. Zbog ove brutalne korupcije od koje koristi ima jedna uska skupina ljudi, nama nedostaju novci za medicinske sestre, za liječnike, policajce, profesore u školama i time se mora prestati. Dobro, s obzirom da je i Stranka Fokus također traži interpelaciju, ali i samo Tomislavu Ćoriću i njegove uloge u JANAF-u, može bilo mudrije da vi kao oporba zajednički nastupite i dogovorite da jedno jedinstveno. Ovo jest interpelacija oporbe, ovo nije samo klub zastupnika Domovinskog pokreta. Afera JANAF je jedna afera, afera Krš-Pađene je druga afera, mi bismo trebali imati interpelaciju svakodnevno. Dobro, onda što govorite samo u ime cijele oporbe, ne samo ime JANAF-a? Govorim u ime oporbe koja je dala svoje potpise. Jeste li razgovarali sa SDP-om, vidimo na ovoj listu potpisa, nikog od njih nema? Pa iskreno ću vam reći koliko se brzo događaju stvari u Hrvatskoj da smo mi udovoljili formi, potrebno je 15 potpisa, mi smo ih u roku od sat vremena skupili 20, nismo htjeli više gomilati potpisa, nismo ni stigli doći do kluba zastupnika SDP-a. Pitanje je kako bi reagirali jer u početku ove afere je vlada Zorana Milanovića.